Dobran večer. U otvorenom veliko nevrijeme zaustavilo je promet, cestovni promet između unutrašnjosti i Dalmacije. Tko je odgovoran što su stotine ljudi provele noć u Lici zameteni u snijegu? Jesu li dežurne službe reagirale na vrijeme? Treba li kazniti vozače koji su ušli na autocestu unatoč zabrani prometa za sve skupine? Naši goste večeras, gospodin Josip Mataja, voditelj službe prometne policije MUP-a. Dobro večer. Gospodin Mario Soldan, direktor sektora za održavanje hrvatskih autocesta. Dobro večer. Gospodin Darko Spevec, načelnik sektora 112, ravnateljstva civilne zaštite. Dobro večer. I u gospođu nas čeka Josip Brzičević, pročelnik HGSS-a. Gospodine Brzičeviću, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Evo, gospodine Brzičeviću, prvo pitanje za vas. Vi ste još uvijek tamo, mi smo na sigurnome u Zagrebu. Kako je sad stanje na cestama? Ima li još negdje vozila? Jesu li se svi iskoprcali i to iz tog snijega? Pa evo, stanje se normalizira od popodnevnih sati. Mislim da su sada svi ili na putu ili već sretno stigli svojim kućama. Ali evo, 24 sata je otprilike trajalo to naše, sve te naše aktivnosti i stvarno smo dali svoj maksimum kako bi svim putnicima u ovoj nevolji bar koliko toliko učinili ovaj put ugodnim. Kakve su ceste ove lokalne po području na kojem se nalazite? Može li lokalno stanovništvo normalno funkcionirati? Pa mislim da se sve čisti redovito, barem po pozivima nismo ih imali za sada. No ako i bude trebalo nekakva intervencija hitna, mi smo spremni i odazvat ćemo se u pomoć u slučaju poziva. Ekipe vaše su i dalje na terenu? Ili spremne? Neke su na terenu, ali uglavnom smo u dežurstvima, odnosno u pripravnosti i na području Gračaca, Zadra, Obrovca i evo mi tu u Gospiću, tako da evo sve je pod kontrolom. Vratit ćemo se naravno još u Gospić. Gospodine Soldani, vi ste cijeli dan bili zapravo na terenu. Autocestom prema Dalmaciji u ovom trenutku se može ići osobnim vozilima, međutim u smjeru Zagreba i dalje se treba ići Jadranskom magistralom do Senja, pa onda se priključiti na žutoj lokvi na autocestu. Ako se ne varam, ili se to promijenilo u zadnjih otprilike sat vremena? To se promijenilo u zadnjih sat vremena. Uh-huh. Da, dobro ste uvodno rekli. Danas sam evo, cijeli dan proboravio na terenu. Na dionici autoceste A1 u zoni tunela Sveti Rok i mi smo tamo danas oko 14 sati i 30 minuta osigurali nesmetano prometovanje osobnim vozilima i autobusima prema moru, prema Dalmaciji, a onda smo se prebacili na drugu stranu i sve naše kapacitete angažirali na tome da isto tako osposobimo promet prema unutrašnjosti i negdje oko 21:15 večeras je omogućeno prometovanje svim osobnim vozilima i autobusima prema unutrašnjosti, a i dalje je zabrana za teretna vozila zbog jakog vjetra. Znači i autobusi mogu isto tako prometovati? Da. Kada će teretna vozila dobiti to zeleno svjetlo? Imate li možda neku predodžbu? Naravno, nemate čarobnu kuglu, ali puno je vozača onako možda i nestrpljivo da krene dalje. Da, pa je, razumijemo mi to. Evo, naši kolege na terenu prate stanje, znači kad parametri budu takvi, kad jačina vjetra oslabi, imamo tamo određena pravila na koji način se to detektira. Kad imamo tri uzastopna mjerenja u brzina vjetra određenim granicama, onda se pušta promet za teretna vozila. Biste li savjetovali onome tko baš, baš ne mora da kreće noćas na put ili da ipak stane s mirom? Pa evo, savjetovao bih svakako da još sačekaju, jer još uvijek je prognoza nepovoljna za Liku i Gorski Kotar. 5 do 15 cm snijega prognoza za sutra, do sutra ujutro u 8 sati. Upravo ste nas dobro uveli u ono što ćemo sada pogledati, a to je kolega Zoran Bakula, glavni meteorolog HRT-a, koji je rekao za Dnevnik HTV-a što nas čeka što se tiče vremena narednih dana.
Ne vidim skori potpuni prestanak oborina, ali već sutra će one biti znatno manje i rijeđe, ne samo od onih nedeljnih, nego i od ovih današnjih. Kad je samo ponedje palo više od 10 litara kiša po četvrnom metru, odnosno oborine. Srećom i bura će slabjeti, nastaviti slabjeti, ali još uvijek nedovoljno da bi prestala ograničenje u prometu. Dakle, i sutra valja računati na olujne udare barem ponegdje, osobito pod Novelebita. Ponovo nepovoljnije, vjetrovitije, uz češće oborine, opet snijeg u gorju, bit će tijekom srijede i u prvom dijelu četvrtka, a nakon toga u nastavku tjedna slijedi zamjetnija stabilizacija i prestanak ovako prilično nepovoljnih vremenskih uvjeta, ali još uvijek će povremenih oborina biti. Naravno, zimski će i dalje ostati, što znači da valja računati i na snijeg i na topljenje ovog snijega, a i na mjestimičnu poledicu, u ostalom tome smo već čuli u izvještajima s terena. Gospodin Spevec, je li telefon 112, sad se malo ipak umirio, zovu li ljudi još uvijek, koliko je bilo ljudi, zapravo poziva iz samih kolona, iz snijega, koje su vam bile nekakve najkritičnije situacije? Pa danas je puno bolje nego što je to bilo jučer. Jučer su naši centri u Zadru, u Gospiću i nešto u Šibeniku primili preko 1000 poziva vezano uz snježno nevrijeme i situaciju na cestama koja se tamo dogodila. Uh-huh. Je li bilo možda ljudi koji su ostali bez goriva, je li bilo takvih situacija, je li bilo nekakvih zdravstvenih kriznih situacija i da ih je bilo, bi li se bilo moglo reagirati u ovakvim uvjetima? Pa evo, bilo je, mogli smo vidjeti i na izjavama Gorske službe spašavanja da su oni intervenirali u nekoliko takvih slučajeva gdje su ljude izvlačili iz vozila koji su ostajali bez goriva, odnosno koji se dalje nisu mogli kretati, pomagali su i nekim ljudima sa zdravstvenim tegobama. Tako da dobra je koordinacija između broja 112. Mi smo žurni broj za prijem poziva i za Gorsku službu spašavanja, tako da pozivom na taj broj Gorska služba je izlazila na intervencije i evo, srećom, uspjeli su sve uspješno odraditi. Koliko je zapravo ljudi u prošlih 24 sata bilo angažirano iz svih službi, imate li otprilike broj? Pa nemam točnu brojku, ali vrlo, vrlo veliki broj. Naši područni uredi, svi u priobalju i u Rijeci je isto tako bilo dosta poziva vezano uz nevreme, Zadar, Šibenik, Gospić, tako da samo naših 100 službenika je bilo. Ima li onih koji su još uvijek bez struje? Nemam točnu informaciju, nadam se da su uspjeli riješiti i ovo područje oko Gospića. Što je ostalo, nemam točnu informaciju. Gospodine Mataja, ono pitanje koje se stalno postavlja tijekom današnjega dana, tko je zapravo kriv ili odgovoran, možemo upotrijebiti jednu i drugu riječ. Sad, jesu li službe reagirale kako se su trebale, jesu li ceste zatvorene na vrijeme, je li se možda cesta preko Velebita mogla prije zatvoriti, Gračac Knin da se prije zatvorio, jesmo li reagirale na vrijeme? Tko je odgovoran? Pa mislim da iz priloga koji ste vidjeli, odnosno i svi su mogli vidjeti kakve su vremenske prilike, odnosno ja bih rekao neprilike vladale. Dakle, ekstremne vremenske neprilike, dakle ne samo snijeg, velike količine snijega, međutim snijeg i orkanski vjetar. Dakle, da je bilo ili jedno i drugo, bilo bi puno lakše. Da je bio sami snijeg, evo, Hrvatske autoceste, siguran sam da bi uspjele očistiti promet, jer nije nam se nikada baš događalo da promet osobnih automobila mogao biti kratkotrajni tu zastoja. Međutim, u tim uvjetima kada je samo snijeg, to se uspije očistiti, vozila mogu ići iza radlica. Međutim, vjetar je stvarao daleko veći problem, tako da mislim da je ono jednostavno takve vremenske prilike su bile da se jednostavno nije moglo bolje napraviti. Ono što mogu reći što se tiče policije, u tim ekstremnim uvjetima mi smo se maksimalno dali svoj angažman, odnosno maksimalno napravili što smo mogli. Dakle, znali smo, prognoza je bila, svi su znali, pa i policija naravno znala da će biti tako ekstremni, loše vrijeme. Pripremili smo se, nas zato imali dovoljan broj ljudi. Međutim, u sve to, jednostavno, ako su takvi vremenski uvjeti, onda nije moguće voziti se onako kao da nema ništa. Pa ja čak mislim da je bolje u nekim situacijama i blokirati promet, ne dopustiti promet, jer evo, na sreću. To sam moramo zapravo htjela i pitati, je li se možda razmišljalo ranije još blokirati promet prije nego što je ovakva količina vozila završila zapravo na cestama koje su bile zakrčene? Ma dakle, postoje parametri po kojima se zatvara. Dakle, kada vjetar dođe do određenih broja kilometara na sat njihovo puhanje, onda se promet zatvara ili kad je toliko snijega i nanosi. Dakle, postoje određeni parametri, tako da tu nema, to se ne radi onako provizorno, jer sad ću ja zatvoriti kad ja mislim da treba. Dakle, sve je uigrano, sve je uhodano, tako da tu nije bilo nikakvih
problema kad zatvoriti promet. Promet se zatvorio na vrijeme, međutim jednostavno, kažem, zbog vremenskih prilika nekada nije moguće u sve naše napore nešto poduzeti. Međutim, moram reći da, evo, spomenut ću i u sve to skupa što smo imali problema s vremenom, imali smo problema i s onima s kojima nismo trebali imati, a to su neodgovorni vozači. Dakle, radi se o pojedincima koji isto tako najava je bila. Svi su čuli kakve su će vremenske uvjeti vladati. Međutim, evo, što reći na to da određeni broj vozača, čak bez zimske opreme, dakle, s ljetnim gumama. Sa ovakvom prognozom. Sa ovakvom prognozom uopće završi na cesti i usudi se doći. Doći ćemo još do ovoga, gospodine Soldan. HAC je danas objavio podatak da su ralice vaše zimske službe prešle 75.000 km u dva dana. Zaista impresivan podatak. Kad se kaže taj podatak, onda je malo teško pitati je li moglo bolje ili drugačije ili više. Međutim, bilo je ipak komentara ljudi na društvenim mrežama prvenstveno da nisu vidjeli ralice, da ih nije bilo, da su rijetko dolazile. Pa evo, 75.000 km do duše dosta i govori. Da, pa podatak je točan. Mi smo na svim dionicama autocesta u proteklom vikendu, protekli vikend od praktično od subote ujutro pa do jutros, do ponedjeljka ujutro, bilo je angažirano 181 naše vozilo i evo, prešli su sve ukupno na tim aktivnostima čišćenja snijega sa kolnika i pospajanja kolnika oko 75.000 km. I utrošeno je oko 3300 tona posipala. Ja, evo, usudim se reći da smo pravovremeno poduzeli sve potrebne radnje na osiguranju nesmetanog prometovanja na svim dionicama autocesta i na A1. Ovdje nam ova dionica od Svetog Roka do Posedarja nije bila zatvorena zbog snijega, nego zbog orkanskog vjetra. Znači, onog trenutka kad je taj vjetar oslabio na onom dijelu od južnog portala tunela Sveti Rok prema Posedarju, mi smo odmah danas pripodne angažirali evo sve kapacitete da osiguramo nesmetano prometovanje i u jednom, a do večeras i u drugom smjeru, odnosno prema unutrašnjosti. Slažete li se sa gospodinom Matajom da nije bilo bure, da bi bilo zapravo puno jednostavnije, jer onda autocesta bili ne bi bila zatvorena, samo da je bio snijeg? Da nije bilo bure, ne bi bila zatvorena. Da, znači, mi bi onda cijelo vrijeme, znači, mi smo i na ovim dionicama gdje smo imali nastupanje zimskih uvjeta, mi smo cijelo vrijeme održali prohodnost. Znači, kad pričamo o zimskim uvjetima, što nam se najčešće događa na ovim brdskim dionicama Like i Gorskog Kotara, to znači zabrana prometa za vozila koja ne posjeduju zimsku opremu i za kamione s prikolicama. Ali cijelo vrijeme i na tim dionicama, dok traju zimski uvjeti, je osigurana prohodnost. Gospodine Brzičeviću, pod ko zna koji put vaše ljudi su zapravo držali glavu u torbi da bi spasili tuđe živote. Što ste sve poduzimali u prošlo 24 sata? Kako ste sve akcije izveli? Što vam je bilo najriskantnije, da tako kažem, i nekako najizazovnije? Pa evo, na izgled, tako to izgleda da mi riskiramo svoj život, ali svi smo mi za to opremljeni, obučeni, educirani i to je ono čim se mi bavimo i nisu ovo situacije prvi put da se s njima susrećemo. Snijeg i vjetar, to su nama poznate objektivne opasnosti s kojima se susrećemo u planini i koje mi kao ljudi ne možemo izbjeći, ali sigurno kako u planini, tako i u prometu sa dobrom pripremom možemo umanjiti taj rizik od nekog neželjenog događaja i zbog toga upravo mi apeliramo da je priprema, dobra organizacija u planini, kada govorimo o fizičkoj, tehničkoj opremljenosti, tako isto i u prometu to možemo dati poveznicu da se ljudi i vozila trebaju pripremiti na uvjete na terenu, pa i ako dođe do nekakvog zastoja ili se taj put produži, treba i na to biti spreman sa sobom, imati i rezervnu i topliju odjeću, adekvatnu obuću, neke zalihe manje hrane ili vode. Pa evo, neki su to imali, neki nisu. Susreli smo se stvarno sa raznim situacijama. Bilo je dosta djece, bilo je dosta starijih osoba, bilo je i bolesnih i jedan bio teški invalid. Bio je jedan autobus sa 50 putnika, dakle, kojeg je trebalo evakuirati. Bilo je to široko područje od Obrovca preko Prezida do Gračaca.
zatim od Gračaca prema Kninu do Otrića, pa zatim preko Srpskog klanca prema Srbu. To je jedno široko, ogromno područje, ali evo, sve smo mi to pokrili. Imali smo ekipe, imali smo zamjene. Stanica Zadar, Gospić, Split i Šibenik sudjelovala je u ovim intervencijama i sve je bilo koordinirano i u pravo vrijeme smo reagirali. Pa isto tako bi se ovim putem i zahvalio svim svojim volonterima koji su zaista uložili velike napore kako bi učinili ovu nevolju, da kažem, ili tu prirodnu nepogodu ljudima koji su zatekli bar malo ugodnijom. I pohvalio bi jednu vrlo dobru koordinaciju sa svim službama na terenu. Dakle, mi smo često puta ti ljudi koji su bili, to su ljudi ili iz Dalmacije, pa nemaju neko iskustvo u vožnji po snijegu, pa je nekad trebalo samo malo pomaknuti auto u desno da bi mogla proći ralica ili tako nešto, pa smo i tu s ljudima razgovarali, pomicali, gurali, koordinirali između zimske službe i putnika i tako. Evo, mogu reći, meni se to učinilo jedna vrlo organizirana intervencija nakon što je sve to se dogodilo, ali moramo znati da su to nekad prirodni ekstremi, da li se radilo o velikoj količini kišnih oborina ili snijega. Priroda ipak jača od svih nas, od sve mehanizacije, od najbolje organizacije i nekad se treba pokoriti, a pokoriti znači na vrijeme isplanirati dobro, a ukoliko je to nemoguće izvesti, onda odustati od svog plana. Rekao je kolega Matejčić kada se danas uključivao u Dnevnik da je ovo bila klasična lička zima, samo smo mi možda malo zaboravili kako ona izgleda. Gospodine Spevec, srećom dobro su reagirali zaista Ličani, prihvatili su oko 500 ljudi koji su zbrinali u prihvatnim centrima, osigurana je hrana i tako dalje. Tu se zapravo pokazalo da je taj dio zaista dobro odrađen, zapravo za sve ono koji su mogli doći od tih prihvatilišta. Evo, moram iskoristiti priliku i stvarno pohvaliti načelnike, gradonačelnike tih mjesta koji su bili zahvaćeni ovim nevremenom, vrlo brzo su reagirali, organizirali se, otvorili prihvatilišta. Gotovo 600 ljudi su zbrinuli tijekom noći i u Obrovcu, i u Gračacu, u Gospiću, u Korenici. Tako da, evo, svi su dobili i topli napitak, nešto za pojesti i eto, uspjeli su progurati noć. Mm-hmm. Jesu li svi ljudi iz prihvatilišta zapravo napustili? Ostalo ih je još nekoliko, ali nikakva velika brojka. Naše ekipe su naravno obišle teren i cijeli dan su na terenu, koja je naša ekipa u Gospiću u ovom trenutku još uvijek. Evo što je kazao dio putnika. Mi smo zaposleni i moramo ići raditi, a vrijeme, ono, vidio sam, cesta je bila gore otvorena, sve do ovdje, sve je normalno išlo. Evo, sad smo stali i to je to. Ja imam sreću da sam u kamionu, pa imam i grejanje i sve i krevet. Mada vidim ovdje ljudi i sinoć da su imali problema i poteškoća. Nije se mogao naći smještaj. Spavali ste u kamionu? Da. Nije bilo hladno? Ja, grijemo. Zapeli smo oko 5 ujutro, ja mislim, i ne vidim kraja. Nikud ne daju, ni tamo ni vam. Gdje ste spavali? U restoranu, na stolicama. Nema slobodnih soba, sve zauzeto tako. Došli smo do Gospića, vratili su nas nazad jer nije se dalje moglo, sve je zatvoreno. Došli smo u Gospić, primili su nas jako lijepo, dali su nam da možemo presnoćiti. Pa bilo je dosta zeznuto, poglavito od Male Kapele do Svetog Roka. Međutim, kad su nas preusmjerili od Svetog Roka prije tunela na Gospić, sve je savršeno funkcioniralo. Znate, dvoje male djece. Ha, malo im je bilo panika. Kažem, u pravom trenutku je proradila ova dionica do Gospića, gdje su nas ljudi stvarno srdačno primili. Gospodine Mateja, počeli ste govoriti i nadostavio se gospodin Brzičević zapravo na kretanje sa neadekvatnom opremom na put. Osim toga, ono što se moglo je vidjeti, vrlo često se zna dogoditi, ljudi nisu baš pretjerano strpljivi, pa je bilo i dosta nervoze, pa su u nekom trenutku kretali nekakvi konvoji da će sami krenuti prema jugu bez policije. Pa smo isto tako čuli da u ovim dionicama koji nisu bili na autocesti, da ima onih koji su se okretali usred snijega, pa zaustavljali put u ralicama, pa se tako zakrčilo na obje strane.
teško je dati neki savjet i teško je tu biti pametan, ali puno zapravo kršenja propisa, možemo reći da je bilo ovih 24 sata. Dobro, ne bih ja rekao puno, većina ljudi je ipak bila disciplinirana. Većina ljudi je i poštivala i prometnu signalizaciju i ono što su im prometni policajci i ostali policajci govorili. Međutim, imali smo jedan broj jednostavno ljudi koji da li nisu bili spremni, da li nisu slušali. Dakle, neshvatljivo je ako se danima govori, biti će problema. Padat će snijeg, bit će olujni vjetar, ne krećite na put ako ne morate. Dakle, da netko krene na put, ok, ako je baš iznimno toliko potrebno, ali da se krene na put bez zimske opreme na onu dionicu, recimo i da je bilo idealno uvjeti na toj dionici, je potrebna uvijek sada u ovom vremenskom razdoblju zimska oprema. Dakle, a vi krenete na put bez zimske opreme. Dakle, to je ono neshvatljivo. Da li su ljudi mislili olako da neće baš biti to tako vremenske neprilike kakve su bile? Ja to ne znam. Međutim, ti vozači određeni broj, ali to su vozači pojedinci, su stvorili problem. Na način da su ušli u zabranjenu dionicu, prošli kraj prometne signalizacije koja je bila uredno postavljena, ušli na tu dionicu i onda naravno zaglavili u toj dionici i onda je bilo problem. Jer osim onog posla koji smo imali sa preusmjeravanjem prometa, što se policija bavila, dakle, i s preusmjeravanjem prometa, blokiranjem prometa, morali smo se, a i ostale žurne službe, baviti s tim ljudima i njih je trebalo izvlačiti. Međutim, ono što je najvažnije, mislim, u cijeloj ovoj priči, da je to sve skupa završilo bez ozlijeđenih osoba. Dakle, svi su živi i zdravi, došli svojim kućama, je malo se kasnilo, ali mislim da je to u cijeloj toj priči ipak najvažnije, da nije bilo žrtava. Gospodin Soldan, upravo sam naravno htjela pitati tu situaciju koja se dogodila na autocesti, da 26 vozila sa oko 60 putnika uđe na autocestu unatoč svim zabranama zaustavljenog prometa za apsolutno sve skupine vozila, gotovo pa nepojmljiva situacija. Koliko je bilo opasno, 8 sati je trajalo to izvlačenje, ta akcija? Ma da, bilo je zaista vrlo opasno i za te ljude koji nisu poštivali zabranu, koji su najmanje na 10 mjesta su imali na svjetlosno promjenjivim znakovima obavijesti da je zabranjen promet na toj dionici za sva vozila. Ušli su u taj dio, ugrozili su sebe i ugrozili su evo i naše djelatnike koji su morali ostaviti ovaj dio posla za koji prioritetno su zaduženi i morali su preskočiti njima u pomoć zajedno sa kolegama iz HGSS-a. Mm-hmm. Hvala Bogu. Vatrogasci vaše su išli tamo u pomoć. Vatrogasci, mm-hmm, i djelatnici održavanja. Znači, mm-hmm, i djelatnici održavanja. Mehanička radionica, tamo mi imamo dežurne radnike koji u takvim situacijama kad imamo intenzivne oborine su... Kako su se probijali do tih vozila? Pa našim specijalnim vozilima, recimo kombinirka koja je tamo namijenjena za utovar soli u krugu tehničke jedinice Sveti Rok, koja je stacionirana neposredno uz tunel, pošli su sa tom kombinirkom, poslije smo angažirali frezu iz tamo susjedne tehničke jedinice Perušić, snježnu frezu, ili jednostavno vatrogasci su prethodno pokušali pješke doći tamo do njih, budući da je bilo puno, bilo je, kako ste rekli, preko 20 vozila i oko 60 putnika. Tako da, trajalo je to sve skupa do pola pet jutros. A kad ste vidjeli na nadzornim kamerama da su se ta vozila uputila tamo, je li se moglo nekako reagirati, upozoriti ih, negdje ih isključiti? Je li bila takva opcija? Pa mislim, kažem, oni su prethodno je na mjestu gdje smo mi izbacivali promet van u zoni čvorišta Sveti Rok, su bili i fizički postavljeni znakovi i oni su to zaobišli, a mi nismo dalje postavljali jer nije bilo potrebe, niti smo imali do sad takvih situacija. Niste niti očekivali kad odjednom na kameri neko ide, je li bilo malo onako iznenađenje neugodno? Pa da, radnici koji rade u centrima za nadzor su upozorili naše ophodare i već oni kad su ih uočili, praktično većina njih je već i zastala tu, nisu ni mogli dalje. Gospodin Spevec, je li bilo poziva prema centru 112, pa ste vi onda iz te kolone dalje to distribuirali prema HGSS? Mislim, mi se svake godine svi čudimo turistima koji u Japankama odu na Biokovo, a ovo je vrlo vjerojatno još i luđa avantura bila.
Tako kako da su zvučali ti ljudi, što su rekli vaše kolege? Ali, naravno, bila panika? Bilo je i nekakve panike, sad što ćemo, ne možemo nigdje, ali eto, srećom što su i zaposlenici HAC-a bili blizu, što je HGSS bio dobro opremljen tamo pa su mogli intervenirati i da se to sve skupa riješi. Je li to za vas bila najizazovnija situacija pa, ovog nevremena? Tijekom jučerašnjeg dana svakako, da. E, gospodine Brzičeviću, dakle, HGSS je nebrojeno puta do sada upozoravao zapravo na, upravo kako je spomenuo gospodin Spevec, na neoprezne turiste, bilo na moru, bilo na planinama. E sad smo imali ovakvu jednu situaciju. Različite su situacije, ali onaj početni dio priča je zapravo uvijek isti. Prati prognozu, budi adekvatno opremljen, budi svjestan svojih mogućnosti, znanja i vještina. Je li vas unatoč svemu tome iznenadi u što su se ljudi sve sposobni upustiti? Pa evo, kao što sam rekao malo prije, priprema je potpuno ista ili vrlo slična. Da li mi planirali nekakav boravak u planini ili nekakav put, pogotovo ovako ako je najava nekakvog lošeg vremena, onda to treba još pomnije isplanirati. Pa iskreno, i nije nas iznenadilo, jer evo, vidjeli smo to više puta do sada. Tako da, evo, mi uvijek ponavljamo, apeliramo, molimo, dajemo savjete, dajemo preporuke. Ali svatko nađe neki svoj razlog zašto to obiđe. Uvijek je neki razlog, neka hitnost. Svi su oni nama jučer rekli neke razloge zašto se tu našli. Neki su opravdani više, neki manje. Ali, evo, ja se bar nadam da oni koji su jučer to okusili da bar ti neće ponoviti istu stvar, a ono što je bilo još ljepše da svi drugi nauče na tuđim greškama. Hvala vam lijepa što ste bili gost Otvorenog večeras i hvala vam na poslu kojeg radite. Hvala vam lijepa. Hvala. Gospod, idemo polako prema kraju emisije, a ono što je najvažnije, koje bismo pouke zapravo trebali izvući iz svega ovoga, ali prije toga da vas pitam, gospodine Mataja, 60 mizernih eura je kazna za one koji su prekršili ove zabrane i ipak ušli na autocestu. Bi li trebalo razmišljati ipak nekoj strožoj kazni? Pa dobro, možda bi trebalo razmišljati, ali dakle, to je klasično nepoštivanje prometnog znaka koji svih ostalih znakova, međutim, ima i kazna i za... Možemo li dodati malo ugrožavanja? Zimsku opremu koja je 130 eura, ali imamo tu i kaznu koja je puno veća ako vas policajac isključi iz prometa, a vi usprkos tome nastavite. Dakle, nepoštivanje znaka službene osobe. Dakle, tu je kazna od 37.000 kuna, odnosno sad preračunato u eure. Dakle, ima tu i jačih kazni nego što je ova. Dakle, ako policajac na toj dionici primijeti vozilo koje nema adekvatnu opremu, isključi ga s prometa, a taj vozač nastavi se kretati, onda ide ova puno veća kazna. Dakle, da nije, ali mislim da nije sve ni u kažnjavanju. Dakle, mislim da treba razmišljati, da vozači trebaju razmišljati. Evo, s tom porukom ja bi i završio. Dakle, treba poštivati prometne propise. Kad se kreće na put, treba pripremiti se, pripremiti sebe, pripremiti vozilo, raspitati se o vremenskim prilikama i naravno poštivati prometne propise, jer ne samo u ovoj situaciji, nego i svim ostalima, da se ne bi nastradalo ili mi, ili taj vozač, ili svi ostali drugi sudionici u prometu. Dakle, to je prvenstveno najvažnije, poštivati prometne propise i biti tolerantan u prometu. Gospodin Spevec, nerijetko se zapravo događa da se akcije spašavanja moraju poduzeti zato što su ljudi neodgovorni i neoprezni. E sad, sve to snosi država. Jel bi to netko drugi trebao možda platiti vlastitu neopreznost? Pa svi naši ljudi kad idu na skijanje, recimo u Austriju, znaju da moraju kupiti policu osiguranja, jer u takvim situacijama tamo će im se naplatiti akcije spašavanja. Dugo se već govori o tome da li bismo i mi to trebali. Proklamiramo se kao turistička zemlja i vrlo vjerojatno bi to možda imalo nekakvog utjecaja na to, ali... Možda bi turisti bili oprezniji kada bi znali da bi ih to moglo onako po džepu lagano. Ja vjerujem da bi. Ja vjerujem da bi. Sigurno bi trebalo malo to ispitati, staviti na vagu i vidjeti da li bi to bilo dobro. Gospodin Soldan, rekli smo, promet na autocesta sada u oba smjera, to su dobre vijesti, ne baš za sve, osim za teretna vozila, ali s obzirom da narednih dana nas čeka još snijega, još bure, rekao je kolega Vakula, sve tamo do četvrtka, pa nakon ovoga vikenda što ćemo poručiti vozačima? Pa evo, poručit ćemo vozačima da prate obavijesti Hrvatskog autokluba, obavijesti o stanju na cestama, da u lošim vremenskim uvjetima ne kreću na put ako ne moraju. Ako već idu na put, kad vladaju loši vremenski uvjeti, ako se zateknu iza ralice, da ne pretječu ralice i da evo, poštuju zabrane prometa,
za određene skupine ili za sve skupine vozila, ili onda ako uđu u zabranu, evo u ovoj situaciji koju smo imali, zaglave u snijegu, onda ometaju i rad vozila zimske službe i onda svi skupa imamo još većih poteškoća. Gospodo, hvala vam što ste bili gosti Otvorenog. Nadam se da se nećemo naći skoro u ovakvom sastavu na ovu temu. Možda neku drugu zgodniju, možda gospodin Spevec o tome kako se bude možda mijenjala regulativa o troškovima akcija spašavanja. Hvala vam što ste bili gosti Otvorenog i odmorite malo svi skupa. Hvala vama. Hvala vam, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Naravno, vjerujem da je ovaj vikend u prvom redu strah možda bio pouka svima onima koji su se zatekli na cesti. Stoga zaista pratite prognozu kolegu Vakulu, na primjer, i druge meteorologe HRT-a, jer oni zaista upozoravaju na vrijeme i nemojte kretati na put ako baš ne morate po takvim uvjetima, a ako baš morate, onda onako prema savjetima svih naših gostiju večeras. Želim vam ugodnu večer s programa Hrvatske radio televizije.